Mi se nalazimo na posebnom mjestu. Ovaj cijeli prostor je po svom značenju za naš narod poseban. Tu su se stoljećima Krušeljani skupljali, kao što smo se mi danas skupili. Tu je crkva Svetoga Jure, naš duhovni centar. I tu je groblje gdje svi naši preci počivaju. Dakle, evo, imao sam čast da vašom slobodnom demokratskom voljom i ostalih građana Obrovca dobijem zadatak da što mogu više napravim za naš kraj. Međutim, kao što svi znamo, posebno značenje ima ovaj prostor. Moji suradnici i ja im zahvaljujem ovom prilikom. Trudili smo se da to opskrbimo i cestom, i zvonikom, spomenikom Svetoga Jure, vodovodom. Trudili smo se, dakle, da dođemo i do ovoga prostora koji je bio velik, pun kamenja i pun trnja. Trebalo je vremena i mogućnosti, pa eto, kad se to dogodilo, bili smo sretni. Dali smo se na uređenje i ja ovo prilikom zahvaljujem izvođačima radova, gospodinu Šakiću, njegovim kooperantima Mitroviću i gospodinu Katuši. Ali, evo, moram spomenuti sve ovo, vodovodi, radovi, moramo se sjetiti svećenika, velikog svećenika kruševačkog, Fra Ante Pavlova, koji je prije nas, puno prije nas, 30. godina prošlog stoljeća, napravio vodovod, dakle ovu špinu koju imamo, što je za tadašnje vrijeme i za tadašnji narod bila velika milost Božja. Fra Ante Pavlov je u sjećanjima starijih izazivao veliku poštovanje i ljubav. Ja se isto toga sjećam u mom krugu i u mojoj obitelji. Vjenčao je mnoge Kruševljane, u ime vas ja mu zahvaljujem. I evo, ovo je prilika da mu se odužimo na neki način na inicijativu mjesnog odbora i našega fra Ivana. Gradsko vijeće grada Obrovca na svojoj zadnjoj sjednici je odlučilo, jer ima tu nadležnost pod predsjedanjem gospodina Grge Šoše, da se ovaj prostor nazove parkom fra Ante Pavlova i neka to bude tako za uvijek. Pomolimo se. Hvalimo te, gospodine, bez prestanka, jer divno sve uređuješ, ljudske napore i poslove razborito raspoređuješ, a umornom u tijelu i duhu svježinom počinka i pristojnim zabavom daješ odmora. Zato, gospodine, usrno molimo tvoju blagost, nek ovaj prostor, prikladno uređen, donese odmoru i otpuštanju duha. Nek se ovdje učvršćuje zdravlje duha i tijela, a svi koji se ovdje budu okupljali, neka se međusobno obogaćuju bratskim, sestrinskim susretanjem i u veselju tebe skladno slave. O Kristu, gospodinu našem. Bog prosvjetljuje duše svih ljudi i obnavlja im tjelesne snage. On neka upravlja našim djelima da iz dana u dan među nama bude sve veća sloga srca i skladnost duše. Amin.
blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. I na kraju još jedan put, hvala svima, hvala dragi gradonačelniče na suradnji. I evo, red je da zapravo vi pozovete onda za ove stolove. Hvala lijepa, zadovoljstvo mi je pozvati vas i zamoliti ljubazno da potrošite malo vremena u privatnom druženju, u razgovoru. Evo prilika da se malo okrepite i želim vam dobar tijek. Hvala.